Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u Bujici. Nije nas bilo u zadnja četiri termina, nažalost. Cijelo vrijeme osjećao sam se dobro, da ne kažem izvanredno. Međutim, rekli su mi da sam pozitivan na koronu i zbog toga, eto, nije bilo Bujice jer sam se morao pridržavati pravila kojih se svi i pridržavaju. Takva je politika i nacionalnog stožera, a Z1 televizija mora se pridržavati tih naputaka. U svakom slučaju, kao što vidite, u sjajnoj sam formi i ne trebate, dragi gledatelji, ni vi iz Kanade, ni Australije, ni Amerike biti zabrinuti za moju malenkost. Danas tragičan događaj na Trgu Svetog Marka i o tome ćemo, ali ćemo isto tako i o nekim drugim događajima koji se uporno guraju pod tepih. Večerašnji gost Bujice nakon dugo vremena je predsjednik Nacionalnog sindikata policije MUP-a RH i smijenjeni istražitelj ratnih zločina na području Vukovara, gospodin Nikola Kajkić. Gospodine Kajkiću, dobro večer, dobrodošli u Bujicu. Dobro večer. Prije svega, s obzirom da sam saznao da je ranjeni policajac sa Trga Svetog Marka član vašeg sindikata, red je da se na početku emisije pita kako je čovjek, je li dobro? Evo, nažalost, dogodio se taj danas nesretni događaj. Kolega je naš član, kolegica koja mu je prva pružila pomoć je naša povjerenica. Konstantno, cijelo vrijeme smo s njima u kontaktu. On je imao jednu složenu operaciju. Dobro se oporavlja i sutra u toku dana ćemo ga ići i posjetiti. Mi ćemo to sve pratiti. Imat ćemo u drugom dijelu emisije i nekoliko osvrta na, evo, taj tragični događaj na Trgu Svetog Marka. Ali ono što je obilježilo prošli tjedan, to su nova uhićenja za strašne ratne zločine mještana Negoslavaca. Po već uhodanom scenariju, tamo se pojavio Milorad Pupovac u društvu supruge načelnika općine Duška Jeckova, Dragane Jeckov i svoje saborske zastupnice. Naravno, s njima je bio i okupacijski gradonačelnik Vukovara Vojislav Stanimirović. Čim su oni došli, njih 7 od ukupno 9 je pušteno. Pogledajte uvodni prilog. Nakon udara pravosudnih institucija na bazu duboke države u Kovačevićevu klub u Slovenskoj 9, uslijedila je i akcija protiv velikosrpskih ratnih zločinaca u Negoslavcima kod Vukovara. Recentna uhićenja za zločine na općenju. Pozdravljam napore posebne skupine istražitelja Ministarstva unutarnjih poslova i kao što ste mogli vidjeti u priopćenju Ministarstva unutarnjih poslova, da je i ta aktivnost usko koordinirana sa svim drugim nadležnim tijelima i službama. Dakako da pozdravljam uhićenje osoba koje se sumnjiče za najteži oblik ratnog zločina. Prvo je medijski lansirana vijest o 8 uhićenih Srba, da bi na kraju saznali da ih je uhićeno 9, ali i promptno pušteno 7. Ovo je u konačnici pokazatelj ozbiljnog pristupa prema procesuiranju. Stipe Mlinarić-Čipe, heroj Strpinske ceste, bivši logoraš i zastupnik Domovinskog pokreta u Hrvatskom državnom saboru, prvi je ukazao na mogućnost još jednog velikog igrokaza i političke manipulacije vladajućih uoči 18. studenog, dana sjećanja na žrtve Vukovara. Još jedan igrokaz vlade, DORH-a i svega ostalog. Prije par godina su uzeli par ljudi iz Trpinje, osudili njih trojicu, četvoricu, na godinu će vjerojatno iz Borova Sela dvoje, troje, to je tragedija da nakon 29 godina se ide tako parcijalno, da je se išlo ovo što sam ja rekao, kompletna operacija Vukovar, onda bi se išlo od vrha JNA, od političkog vrha Srbije koja je dala nalog JNA i dolje cijela spirala. Onda bi ovi sitni došli na svoje mjesto. Da je zasigurno riječ o besramnoj manipulaciji i okrutnom poigravanju s obiteljima hrvatskih žrtava, odmah su potvrdile već i prve izjave SDSS-ovog potpredsjednika vlade Borisa Miloševića. Imam saznanja samo kao ono što je izašlo medijima da je nekoliko ljudi uhićeno, privedeno, da je većina puštena, da su dvojica zadržana,
još nemam saznanja ni zašto ih se tereti. Može li to imati političku pozadinu na način da HDZ više nema vlast u Vukovaru i treba nekako svoje baze tamo pokazati da nešto radi? Vjerujem da se o tome ne radi. Nakon Miloševićeve izjave u zaštitu lokalnih osumnjičenika za teške ratne zločine odmah je stao Duško Jeckov, SDSS-ov načelnik Negoslavaca i suprug saborske zastupnice Dragane Jeckov. Dragana je već sutradan dojurila u svoje selo i zajedno sa svojim šefom Miloradom Pupovcem održala pres konferenciju. Istovremeno pozivam sve istražne organe sa svim formalnim i neformalnim istražiteljima da sa jednakim intenzitetom nastave davno zaboravljene istrage o nestancima Srba u Vukovaru. Ne može se raditi na osnovi privatnih istraga službene sudske procese. Odmah nakon Pupovčeve presice u Negoslavcima sedmorica Srba puštena su na slobodu. Mi smo danas ovdje zato da kažemo da ne želimo da nitko tko je nedužan bude proglašavan, tretiran, javno stigmatiziran kao ratni zločinac. Sličnom scenariju svjedočili smo i u prosincu 2018. godine, kada su u Vukovaru uhićeni Vladimir Vezmar i Milan Ivanović. Srbi osumnjičeni za posebno okrutne zločine nad Hrvatima privedeni su bez lisica na rukama i nakon medijsko-političkog pritiska Milorada Pupovca pušteni na slobodu. Ponavlja se ono što smo već vidjeli više puta u proteklih mnogo godina. Vidjeli smo to u slučaju dvojice privedenih u Vukovaru prije nešto više od godinu dana. Vidjeli smo to u slučaju onih koji izdržavaju kazne dugogodišnjih zatvora iz Trpinje i okolnih mjesta. Vidjeli smo to i u nekim ranijim slučajevima i čujemo da se aktivnosti rade i na nekim drugim županijama vama susjednim. Uz nešto grublje tehnike obrade svjedoka nego što je to bio slučaj ovdje. Andrej Plenković cijelo vrijeme šutio o sramotnom pritisku svog ključnog koalicijskog partnera Milorada Pupovca na pravosudne institucije Republike Hrvatske, a u svojim istupima napada isključivo nacionalne političke snage, koje se beskompromisno zalažu za procesuiranje velikosrpskih ratnih zločina. Gospodine Kajkiću, odmah prvo pitanje u glavu, bez obzira što vidim da ste mi donijeli cijelu hrpu papira ovdje i dokumenata. Ovo kada Pupovac dođe u Negoslavce zaustaviti pravosudne procese i kada kaže da se ne može voditi neke istrage službene na temelju privatnih istraga, sve društvene mreže, svi dobro upućeni smatraju da je on prozvao vas i da tvrdi da je ovo posljedica vaše privatne istrage. Osjećate li se vi prozvanim od strane Milorada Pupovca? Naravno da se osjećam prozvanim. Pa mislim, Milorad Pupovac je vječno u Saboru. Mislim, od kako postoji Sabor, on je u Saboru. Najdugovječni zastupnik. Tako da je to jedan iskusan političar, ja bih rekao iskusan lisac, koji zna gdje, kad, kako i zašto daje poruke, to jest izjave, a kroz te izjave poruke. Ova izjava koju je on dao da se ne mogu provoditi privatne istrage, ta izjava je upućena meni i on to zna i ja to vrlo dobro znam. Ne samo kroz tu izjavu, nego i nekakve poruke koje su došle do mene, jer ja imam doista određen broj ljudi koji su tijekom istraživanja koje sam radio, jel, za vrijeme dok sam bio aktivan u predmetu, ostao sam u dobrim odnosima s određenim ljudima, znaju doći do mene, popiju kavu, porazgovaramo i oni su mi rekli da je preko Srpske demokratske SDSS došla informacija da će on raditi pritisak medijski i tome slično. Pa evo, između ostalog, jedan od tih pritisaka je i ovaj koji je on iznio. Međutim, ja bih profesora Milorada Pupovca podsjetio da po Ustavu Republike Hrvatske vlast proizlazi iz naroda, da je konstruirana vlast na taj način da postoji zakonodavna, izvršna i sudbena, odnosno zakonodavna, sudbena i izvršna. On je dio zakonodavne vlasti, nažalost,
kažem nažalost, jer je on vječno u Saboru i ne daje priliku nekim drugim mlađim ljudima, Srbima, da i oni kažu nešto što imaju, a sigurno imaju ti mlađi ljudi nešto za reć. Međutim, on je vječan, a izvršna vlast, znamo već tko je, to je policija i pravosudna vlast, to je DORH i sud. Znači, u ovom konkretnom slučaju DORH je dao nalog policiji, izvršnoj vlasti i ja sam u tom periodu od 2017. godine do početka, to jest do veljače 2018. godine bio istražitelj koji je radio na Ovčari i koji je preko 30.000 dokumenata predao DORH-u i preko 100 sati videomaterijala. Temeljem tog materijala koji sam ja predao, ja vam odgovorno tvrdim da se dogodilo i ovo što se dogodilo neki dan. U Negoslavcima. Da, međutim, to nije dovoljno. To nije to. To vam je isto ko kad zidate kuću, a u tom elementu gradnje kuće fali vam jedan dio donje etaže. Da bi sagradili kuću, znači to mora biti sve složeno. O tom donjoj etaži ćemo zapravo govoriti kad budemo govorili o konkretnim imenima. Recite mi, što mislite o izjavi Stipe Mlinarića Ćipe, zastupnika Domovinskog pokreta, koji kaže da je ovo zapravo igrokaz, citiram, vlasti uoči 18. studenog, a onda i drugi novinari kolege pitaju, između ostaloga, Miloševića, je li to zapravo igrokaz i uoči lokalnih izbora gdje je cilj rušiti gradonačelnika Ivana Penavu? Gledajte, ja sam nekoliko dana prije uhićenja, možda desetak dana, dobio dvije kuverte sa određenim materijalom iz mog predmeta. To je meni poslano, vidim, iz Osijeka. Anonimno? Da. Dvije kuverte, unutra su razni dokumenti. Među tim dokumentima je i moje jedno posebno izvješće iz 11. rujna 2017. godine u kojem se spominju imena u kontekstu počinjenja ratnog zločina, imena uhićenih. Znači, imena uhićenih sam ja saznao preko medija, konkretno Kurir Srpski objavio sva imena uhićenih, jel? I ja sam pročitao i čitajući taj članak na njihovom portalu sam prepoznao naravno osobe s kojima sam ja učestalo i kontinuirano razgovarao tijekom istraživanja na tom predmetu. Jel? Znači, vi tvrdite, oprostite, vi poznajete, vi ste ispitivali uhićene. Kako ne? Kako ne? Međutim, neke osobe fale, nedostaju. Koje osobe fale? Evo, znate zašto to pitam? Mi smo, dragi gledatelji, u Bujici, treba gledati Bujicu redovito, gospodin Kajkić je bio gost, u 3. mjesecu prošle godine objavili jedno pismo, pa ću moliti režiju, Dino nam je pripremio, da na ekranu vidimo. Evo, to je jedno pismo, namjerno smo izostavili dole na dnu desno ime, sa imenima među kojima su imena uhićenih neka i imena iz Negoslavaca, ljudi koji su sudjelovali u zločinu na Ovčari. Gospodine Kajkiću, vi ste bili gost, pa mi recite o kakvom je ovo pismo riječ. Podsjetite nas. A to je bilo, mislim, u 3. mjesecu 2019. godine. Ja ne znam da li vama tko to pismo netko tražio. Roda je donijela. Da, ali da li netko od institucija to pismo tražio? Nije. Interesantno nije. Ne. A ja pretpostavljam da su oni njega pogledali i trebaju ga pogledati. To je dužnost i obveza policije i DORH-a i nekih drugih službi. I svakako tu stoje, vidim da je to pismo i potpisano. Da, ja ću zadržati evo za sebe ime, bit ću diskretan. Da. Uglavnom, čovjek tvrdi, došao sam do hangara i tako dalje i tako dalje. Već smo ga jednom čitali, da ne ponavljam, da nam ne pobjegne vrijeme. Uglavnom, čovjek, svjedok sa Ovčare, navodi imena cijelog niza zločinaca koji su sudjelovali u zločinu, a među njima i imena određenih osoba iz Negoslavaca. Tako je. I ta imena, većinu tih imena na tom pismu ja poznajem, s obzirom da sam se s njima susretao u svom radu i mislim da je većina njih i bila kod mene na razgovoru. Tako da, po onome što sam ja radio, znam vrlo dobro koja je uloga svakog od njih
bila u kontekstu počinjenja ratnog zločina, ali konkretno šta se događalo na Ovčari i koja je uloga bila tog negoslovačkog bataljona, te njihove čete i vodova, to ću vam reći kasnije kad budemo došli do toga. Pa, pitali ste me, Stipe Mlinarić. Da, Stipe Mlinarić kaže da je to, da, ne moramo obježati od odgovora, da je ovo jedan igrokas. Ja sam se iskreno nakon Slovenske 9 ponadao da neće biti igrokaza, da će to biti ozbiljno, ali kad smo vidjeli da su ih 7 od 9 pustili, a da mnoge druge ne hvataju, zapravo sumnja se u igrokaz uoči 18.11. pa i izbora gdje žele rušiti Penavu. Gledajte, to što je njih sudac istrage pustio, znate, jel DORH, to je policija, traži pritvor od sudca istrage, on je procijenio da nema. To ne znači da oni ne idu u kazneni postupak. To ne znači da se njima neće suditi. Pa dobro, ali djelo je tako, odnosno nedjelo. Mogu to povezati sa slučajem Vladimira Vezmara i Milana Ivanovića, gdje smo već konstatirali, to je bilo u Vukovaru. Dakle, oni su u prosincu 2018. uhićeni. Ako netko je osumnjičen za najokrutnije, teške ratne zločine, pa onda mora imati lisice na rukama. Pa onda se takve ne pušta iz pritvora, mogu pobjeći u majčicu Srbiju. Morate znati da je Milan Ivanović zvani Čičak. Poznam ga osobno jer sam radio na predmetu prije nego što sam suspendiran. Oformio sam predmet i radio sam na njemu i dobio sam informaciju od jednog svjedoka koji živi van Hrvatske o njegovom doprinosu i počinjenju ratnog zločina. Njegov čak i je sin meni nakon uhićenja i prijetio. Međutim, morate znati da je on bio glavni tajnik u Srpskom narodnom vijeću ili Srpskom vijeću općina. Imao jako dobru plaću, među srpskom populacijom je bio poznat i utjecan, a kada govorimo o Vezmaru, on radi u gradskom poglavarstvu, on je pročelnik, on je iz te kvote koja dolazi srpske nacionalnosti, tako da su to dvije osobe koje su utjecajne i vjerojatno iz tog razloga je politika, odnosno DORH, tražio da ih se ne veže. Oni kažu da nema pritisaka od strane Pupovca i Jeckov, a vidjeli smo između ostaloga na izvanrednoj presici u Negoslavcima pored njih i okupacijskog gradonačelnika Vukovara Voju Stanimirovića. Ma gledajte, o Stanimiroviću ne treba puno trošiti riječi. Međutim, a što znači kad on, gospodine Kajkiću, dođe i da potporu uhićenima za ratne zločine? Jedan okupacijski gradonačelnik grada heroja, koji je rekao da je pao zadnji ustaški bastion kada je ušao u vukovarsku bolnicu. Sad ću vam nešto reći. Znači, kada su se podnosile kaznene prijave protiv Stanimirovića i njegove gospođe i kada je to dolazilo pred nadležni sud u Vukovaru, po meni su načinjeni određeni pogreške u koracima, tako da ga je to oslobodilo. Što ne znači da on nije nešto počinio, znate. I žalosno je da takva osoba, a vrlo dobro znam, jer sam razgovarao sa puno osoba srpske nacionalnosti i znam kako je se ponašao prije i za vrijeme okupacije na području Vukovara i okolice, mogu vam samo reći da to je jako loš čovjek. Šta bi to značilo loš čovjek? Loš čovjek je, ne znam... Jako loš čovjek koji je bio okrutan u to vrijeme, izuzetno okrutan prema Hrvatima. U Tovarniku? Pa i u Tovarniku, a poslije u Vukovaru. Vi morate znati da je on bio direktor, ili kako se to već zvalo, ravnatelj Vukovarske bolnice. Izuzetno politički utjecajan. Jedno vrijeme je djelovao i u Borovom selu, mislim, tijekom ljeta. Imao je određenu funkciju po izjavama određenih svjedoka. Sve se to niže. On je iz Borova sela otišao u Tovarnik, iz Tovarnika je poslije prešao u Vukovar. Sada ne trošimo vrijeme na njega, ali vam mogu samo reći po onome što su mi Srbi govorili, koji su mi govorili i svjedočili o tome, da je izuzetno bio loš čovjek i da je radio jako loše stvari ne samo prema Hrvatima, nego prema i onim Srbima koji su htjeli pomoć Hrvatima. Između ostaloga, u pismu koje smo vidjeli na ekranu spominje se i Đorđe Čurčić, jedan od stupova SDSS-a, ali i vladajuće Hrvatsko-srpske koalicije. On je, dragi gledatelji, dožupan Vukovarsko-srijemske županije. Gospodine Kajkiću, otvoreno pitanje. On je u Jutarnjem listu, u izjavi, intervju, rekao da je u studenom, nakon pada Vukovara, nakon okupacije 91. brao kukuruz, citiram. Vi ste smijenjeni i isljeđivani radi njega. Pa gledajte... On je u tom pismu, evo ovdje piše... Da.
dragi gledatelji, ja ću pokazat svjedok koji je eto prokazao i ove iz Negoslavaca. Mogu ja nešto? Što mi evo, dok vi pričate da se vidi da znači, je evo, ovdje istina na prvome mjestu. Ja ću, iznad mog prsta, Đorđe Čurčić. Ja ću pročitati isječak iz jednog dokumenta. Kaže ovako, nadalje iskazuje da je kretanje na području Ovčare bilo ograničeno, a zapovjed je izdavala vojska JNA. A glavni od njihovih je bio Đorđe Čurčić. Danas obnaša funkciju dožupana u županiji Vukovarsko-Srijemskoj. Isti navodi da je Čurčić zajedno s jednim kapetanom JNA, kojim se sada ne može sjetiti imena i prezimena, sa Stankom Vujanovićem, vrlo dobro znate tko je Stanko Vujanović, Miroljubom Vujovićem, oni su suđeni po 20 godina, Jovicom Kresovićem, on je izbjegao doista suđenje, ali zločinac i sudjelovao u ratnom zločinu na Ovčari, i Borom Krajišnikom ili Krvavim Borom, znači sa 4 najveća četnika ili zločinca koji su u to vrijeme činili zločin na području Ovčare, znači Borom Krajišnikom, sa 2 crna vozila došao negdje početkom prosinca, sjeća se da je još padao snijeg, ali je bilo dosta hladno, te su im izdali zapovjed da ljude pošalju kući na 2 do 3 dana, dok se na, ovo je bitno, dok se na području Ovčare ne obave nekakvi poslovi, odnosno premještanje grobnica. Interesantno, ovdje u tom dokumentu, a reći ćete nam o kojem je dokumentu riječ, ako smijete, kažu padao je snijeg. Kako se onda bere kukuruz kad pada snijeg? Ma dobro, gledajte, neće ni jedan lopov reći da je lopov, niti, ne znam, kod njega je naravno da smo i mi na njegovom mjestu i mi bi dali takve sulude izjave. Dobro, ali recite mi o kojem je dokumentu riječ ovdje? O dokumentu kojeg sam ja primio, a dokumentu koji je u rujnu 2017. Rujnu 2017. prosljeđen državnom odvjetništvu. U tom dokumentu, između ostalog, se spominje i neke od osoba koje su uhićene da su tukle, da su batinjale, pa evo mogu pročitati. Pa kaže ovako, ako dopustite. Izvolite. Znači, naime, u navedenom razgovoru svjedok je rekao, najbara najmanje 10 osoba koje su u kritično vrijeme događale ratno zločinje prema zarobljenicima na poljoprivrednom dobru Ovčara u periodu od jelu vremena do 15 do 19 do kad je on bio tamo. Te koje su svjedočile činjenju zločinja. Nadalje, po njegovom iskazu, on je vidio autobuse koji su dovozili zarobljenike i ranjenike do hangara. Vidio je špalir, te je vidio kako ljudi prolaze kroz špalir i kako ih 15-20 osoba u špaliru batinja i vrijeđa. Tukli su i gumenim bijelim palicama, drvenim i metalnim palicama, rukama i nogama. U špaliru je prepoznao i vidio kako tuku Vojo Krstić, Nenad Petrović, Luka Gužić i neki drugi. Sada mi recite, zašto je ovih 7 pušteno? I koliko po vama, vi ste radili istragu u Negoslavcima, koliko je mještana Negoslavaca koji su još dostupni našim pravosudnim organima sudjelovalo u zločinu na Vukovaru i kasnije u premještanju i prikrivanju ratnih zločina? Neki ljudi iz Negoslavaca s kojima sam ja razgovarao koji nisu sudjelovali u zločinu mi kažu da nema kuće u Negoslavcima koja nije na ovaj ili na onaj način sudjelovala u počinjenju ratnog zločina. Da li je to Ovčara, da li su to zatvori koji su bili u Negoslavcima, a bilo ih je 3 ili 4. Tamo su bili okrutni prema ženama. Pa tamo je bilo i silovanja, neke žene su čak i svjedočile, postoje zapisi, policijski dokumenti o tome. Jedan od najokrutnijih zatvora je bio zatvor u bivšoj općini gdje je stolovala negoslavačka milicija. A vrlo dobro, ja kad sam radio, ja sam oformio i spis Negoslavačke milicije, tamo je bilo 35 pripadnika, ni jedan ne živi u Hrvatskoj. Žive u Bosni i Hercegovini, Republici Srpskoj, Australiji i tako dalje, Srbi. Međutim, ono što je bitno, iz tog zatvora Negoslavačke milicije nije nitko izašao živ. Iz ova druga dva zatvora. Je li itko odgovarao za to? Ne. Imaju li ovi koji su sad privedeni, a neki pušteni, veze s time, po vašim saznanjima? Sa Negoslavačkom milicijom ne, ali sa drugim zločinima u Negoslavcima na području Ovčara i nekim drugim lokacijama oko Negoslavaca, da. Dragi gledatelji, sada slijedi ekskluzivni video. Vrlo je kratak. Riječ je o iskazu svjedoka, reći ću ime i prezime, jer događaje imaju mjesto i vrijeme, a ljudi imena i prezimena, Drage Okanovića. Čovjek kaže ni manje ni više da je na zemljištu bračnog
para Jeckov, načelnika općine Duška, i saborske zastupnice SDSS-a Dragane Jeckov, između ostaloga jedna grobnica sa posmrtnim ostacima ubijenih Hrvata. Doduše, to zemljište sada više nije, ali je do 2016. godine, prema iskazu tog svjedoka, bilo upravo na njihovoj njivi. Vi ste njih zakapao na Bate Trive ili na Jeckov? Pa oni su, neko je bio tam poslali me. Da. Nisu on rekli ni di ni šta. Ovo je od te Gagelke. Dobro. I tu je bilo ono kanal i tu drveće di je. Dobro, sada. Da. I onda s ove strane bilo jedno 3-4 metra od te Gagelke, to od te njine. Dobro. Evo onda ide Batino. Pa gdje bi sad tu bilo, evo, ajde. Gdje, po tebe, stavi X, otprilike. Ovdje, na Batinu, tu negdje otprilike, tako. Tu tak negdje, otprilike. Tu bi trebalo biti, ako neko nije iskopao. Tu bi oni trebali biti. Pa jesi ti kopao, nisi. Šta? Pa nije mu koji iskopati ako ti si mu bager, ti si kopao, razumiješ? Pa ja znam da sam ja, da. Koliko je bilo njih tamo? Dvoje. Kako su bilo obučeni? Pa, koliko sam ja vidio, plavi mantil. Svjedok Drago Kanović između ostaloga tvrdi da je eto jedna od grobnica sa ubijenim Hrvatima na zemljištu koje je nekada pripadalo bračnom paru SDSS-ovom Jeckov. Gospodine Kajkiću, čuli smo vaš glas. O čemu je tu riječ? Šta znači to Gagenke, Bate, Trive? Dobro. Dajte malo prevedite našim gledateljima sa srpskog. Prvo, on je doista tijekom razgovora sa mnom... Vi ste ga ispitivali? Da, to je, ali ova snimka je nastala kasnije, ovo nije. Ja sam to evidentirao poslije. Ovo nije iz istrage, nego je privatno ste ga snimali. Ovo je kasnije. Znači, prije nekoliko mjeseci, 2-3, ne znam točno, ja i prijatelj smo hodali Vukovarom i on je išao prema meni, prepoznao me, pozdravili smo se... I pitali smo se kako smo, šta smo, i on meni kaže kako to da nitko nije još uvijek došao da me pozove, da ja pokažem ono što sam ti govorio kad si bio u službi. Ja kažem, pa kako, nemoguće. Kažu, ne, nije. Vidio sam da su kopali na groblju, ali nisu kopali tamo na toj njivi Bate Trive i Jeckovih, jel? Kako je nadimak u selu Jeckovih? Pa on je to rekao, Gaginka. Kao što je Bata Triva, to nije Bata Triva, to je nadimak, to je jedna druga obitelj Abadžić, a ova druga Gaginka, to su dvije parcele. Jeckova je tu, a Gaginka je tu, jel? To ih Jeckovih, a Bate Trive odmah, to su spojene njive i on je to sahranjivao tada, u to vrijeme, 1991. godine, bagerom na tom dijelu, po njegovoj izjavi, jel, kako je on to i nacrtao, to jest kako je pokazao, na tom spoju njiva, lijevo ili desno. Međutim, on je, govoreći malo ovako, malo onako, nije on bio siguran da li je to lijevo ili desno, međutim, tu treba pristupiti odgovorno, ozbiljno je, to treba pregledati. Međutim, ja, kada sam ga sreo u Vukovaru, i kada sam s njim stao i malo porazgovarao i to zapisao i dokumentirao, da me ne može reći da on to nije rekao, jel? Ja sam bio iznenađen s obzirom da sam ja ministru Božinoviću poslao mail, evo mail je ovdje, poslao sam mail još evo, sad će... 1. svibnja 2019. godine, evo možete ovdje, znači 1. svibnja 2019. godine sam poslao mail. O čemu je riječ u mailu? Da. Evo, u mailu između ostalog ja sam mu tu ukazao na neke stvari koje treba
po meni, koje bi trebalo napraviti, jel, da bi se istraga ubrzala, da bi se, da bi se zločinci procesuirali, i sugerirao sam na neke stvari. Međutim, ja sam mu rekao i ovako nadalje, Drago Okanović je bio zadužen za premještanje grobnice na području Nega, tako je premetni premjestio zakopao na njivi Bate 3V, 2 i 5 tijela. Sad ću vam reći zašto 5. Ovom dokazu ima još neke osobe iskaze, a koji se također spreme dati na iskaze i saznanja o ovom zločinu. Naveden... Čovjek je, gospodine Kajkeću, da gledatelji razumiju, čovjek je bio bagerist, on je vozio bager. Da, on je u to vrijeme radio u njihovoj poljoprivrednoj zajednici, ili kako se to zove? Zadruzi. Da, zadruzi. I vozio je bager, imao je tu nekakvu radnu obvezu, zato je morao po pozivu pripadnika JNA, teritorijalne obrane, četnika, tamo ih je bilo, mislim, Negoslavci su bilo opće zlo, jel, tamo je bilo stacionirano, tamo je biti bila i komanda operativne zone Vukovar, i sve je tamo što ne valja, bilo je tamo i svo ono zlo koje je došlo u Vukovaru, najvećim dijelom došlo je iz Negoslavaca. Znavši da sam poslao mail, srećem čovjeka na ulici u Vukovaru prije 2-3 mjeseca, čovjek mi žalosno, otužno, govori, pa kako to da me nitko nije zvao da se to iskopa? Znači, Srbin je htio govoriti, da, a nikoga nije zvao. Nikoga nije zvao. A vi ste obavijestili ministra unutarnjih poslova. Jesam mailom, pa evo dokaz mi se, nema tu. A dobro, i nakon toga se događa da vas zapravo smijenio. Dakle, vas su smijenili, čak se je dogodilo, evo, nedavno ste imali sud, iako bolesni, imali ste koronu. Da. I šta su vas izbacili iz MUP-a? Još bi ja nešto dodao, o tom bi nešto rekao. Ovo nije jedini slučaj da nisu postupili. Ja sam nedavno otkrio, znači 5.7. sam javno na društvenoj mreži, ja imam tu dokument iz srpnja 2017. godine, znači gdje sam obavijestio Ministarstvo hrvatskih branitelja da mi je došao Živorad Miljković i rekao da je voljan pokazati mjesto masovne grobnice na području Veleprometa u kojoj se nalazi, ne znam, desetak i nešto više tijela. I opisao mi je kako ih je zakopao, to je bagre duboko iskopao, jako duboko, preko 3 metra. 10 tijela su, ili 11, 12, položili dole. To su sve tijela koja su ubijena oko Veleprometa. On ih je položio dole, on i još nekoliko ljudi, on je tu naveo imena koji su to radili. Počeli su to zakopavati. I u jednom trenutku su ti četnici oko Veleprometa našli još jedno tijelo i ubacili to jedno tijelo još gore. Znači, nakon metar, metar i pol od... Policija kopa do 2 metra ispod nekopa. Da, da. I na to tijelo su stavili jako puno dokumenata u nekakvoj kuti, bacili i onda su oni to zatrpavali. Međutim, ja sam to prokazao, dobio sam ogromne kritike zašto sam ja to... Od koga ste dobili kritike? Od predstavnika iz Ministarstva hrvatskih branitelja. Iz Medvedovog ministarstva? Da, da. Da, zašto? Pa eto, kako sam ja to mogao tako, moglo je to i drugačije. Pa kako drugačije kad sam 2017. poslao službeni dopis, niste reagirali. Čuo sam da je tamo čovjek koji je zadužen za to rekao, to je sve iskopano, nema tamo ništa. Kako nema ništa kad su pronašli jedno tijelo? Da su kopali dublje. Vjerujte mi, taj Živorad Miljković kaže, kune se životom, da će naći još 10 tijela. Znači, s jedne strane aljkavost, a s druge strane i koalicija. Što pa, gledajte, mislite? Ja bih rekao neodgovornost, loš pristup, neprofesionalnost. Evo. Dobra, zašto ste vi izbačeni iz policije? Pa ja sam suspendiran još uvijek, ali prvostupanjski sam dobio otkaz. Kada ste dobili otkaz? Međutim, to dobio samo... Pa 21. rujna su disciplinski... Ali o tome malo rekao još, ali prvo ću vam reći ovo. Znači, tada, kad se to dogodilo, kad je Živorad Miljković došao tamo, on je meni svjedočio za još jedno ubojstvo Zvonka Pavlovića u Vukovaru. I tu sam podnio kaznenu prijavu i te kosti koje su nađene preko puta Vukovarske bolnice prije nekih godinu i pol dana kad je rađeno parkiralište, nisu ga mogli identificirati jer nisu znali čije su kosti, a nisu znali čije su kosti jer to ubojstvo, nestanak ili ubojstvo tog čovjeka je bilo prijavljeno Crvenom križu, ali nije bilo prijavljeno MUP-u. Apsurd, jer se ubojstvo dogodilo 92. godine. I taj Živorad Miljković je svjedočio tom ubojstvu, dao mi imena, ja sam prijavio, njega su pozvali, on je na fotografijama prepoznao počinitelje i evo sad će se moći identificirati te kosti, jel, u Vukovaru, jer se radi o Zvonimiru Pavloviću. Nešto sam čuo da i Dragana Jeckov govori, odnosno Pupovac okolo govori kako je njen otac stradao. Šta znate o tome? Pa gledajte, ja znam da je on stradao 93. godine. 93. godine... Znači nije od Hrvata? Pa ne, 93. godine na području Podunavlja
to jest okupiranog područja, konkretno mislim da je u Roliku u pitanju. Sada ako griješim, da, je. Znači to sam posebno dobio saznanja. On je nastradao u tom nekakvom sukobu, gledajte, u sukobu tada vas mogu tamo ubiti samo pripadnici oružanih formacija, to su njihova milicija, to su njihove oružane postrojbe, vojska SAO Krajine, četnici Srbije, dobrovoljci, rezervisti, tamo nije bilo hrvatske vojske. Znate? Zašto onda Pupovac predstavlja njega kao žrtvu Domovinskog rata, odnosno malte ne hrvatske strane, i namjerno sam upotrijebio izraz malte ne, da me oni razumeju, ali ako je 93. nema veze s Hrvatskom. Meni je nedavno došao jedan čovjek srpske nacionalnosti koji živi u Vukovaru, zove se Mirko Ljubišić, bio pripadnik četničkih formacija. I dođe vam tako čovjek. Da, i kaže on meni, ja ću tražiti hrvatsku mirovinu kao hrvatski branitelj. Kaže on, ja sam isto branio Vukovar, ali na svoj način. Idemo sad na reklame, pa ova pitanja na koja nam je ostao dužan odgovor Kajkić nakon reklama, dragi gledatelji. Tehnopaneli namještaj, najbolji put do modernog, funkcionalnog i lijepog ureda. Ured po mjeri i vašoj želji. Stručna usluga dostave i montaže na vašu adresu. Usluga savjetovanja i projektiranja. Uredski namještaj za ozbiljnu tvrtku. Opremamo čitavu Hrvatsku. Posjetite nas na adresi Heinzlova 66 u Zagrebu. Tehnopaneli namještaj, vaš stalni partner. Eto nas natrag u studiju u Bujice. Ekskluzivni gost je predsjednik Nacionalnog sindikata policije Nikola Kajkić. Gospodine Kajkiću, Negoslavci, zaključak. Čipe kaže, tako je bilo i za Trpinju. Dođe Pupovac, održi presicu, nikom ništ. Tako je bilo, rekli smo, i za Vezmara Ivanovića. Je li ključno pitanje ove emisije, je li ovo igrokaz pred 18.11.? Odgovorit ću vam na igrokaz, da li je ili nije. Ja imam svoj stav, međutim moram malo prigovoriti Čipetu za Trpinju. Ja sam bio vođa grupe kod uhićenja, konkretno jednog od komandanata Voda ili najvećih egzekutora u Trpinji, Željka Vukovića, osuđen je na 20 godina, znači ja sam bio vođa grupe sa 20 kolega, mi smo radili te... Ali isto bilo više njih, pa se svelo na manju brojku. To je bilo tijekom ljeta. Nije bilo u ovo vrijeme, jel? Međutim, to govori u prilog da je njih 15 uhićeno i osuđeno u Trpinji, proturječi Miloradu Pupovcu, jer on kaže svi oni koji su počinili zločin su napustili Hrvatsku. A dokaz... Trpinja dokazuje da nije tako. Trpinja dokazuje da nije tako i Trpinja dokazuje da je Milorad Pupovac u krivu, odnosno da daje izjave kakve njemu odgovaraju. Kada govorite ovo... Šta će se dogoditi sa Negoslavcima? Znate, ja iskreno želim vjerovati, ja vjerujem i siguran sam u to da ovo neće biti kraj. Dobro, ali kako su ih pustili 7? Broj 1 pitanje, a i vi ste tvrdili, čini mi se, i po društvenim mrežama da su ih premalo uhitili. Šta to znači? Tako je, zato vam i kažem da to neće biti kraj. Međutim, sad ću reći nešto što ja... Kad neće biti kraj kad je Pupovac došao tamo? E pa... On je gazda. Ako Pupovac uspije obstruirati istragu i ako je uspio to, onda mi možemo, vjerujte mi, dopustite, onda možemo uzeti ključ u bravu, ugasiti svjetlo i napustiti ovu domovinu. Recite mi samo jedno. Plenković kaže da nije posao ove njegove koalicije, kada je komentirao Slovensku 9, da bude upućena u istrage. A kako, i da se on miješa, a kako njegov koalicijski partner Pupovac se može miješati? I saborska zastupnica vladajuće većine, koalicije SDSS-HDZ, Dragana Jeckov. Oni se, dakle, njegovi partneri se miješaju i on to tolerira. Kako komentirate takvo ponašanje premijera Plenkovića? Mi vrlo dobro znamo da premijer, to je Andrej Plenković, ima tijesnu većinu. I da bez tri, odnosno nekoliko još glasova koji su sloni, to je manjinsko, jel, saborskoj grupaciji, da se, ukoliko bi se to dogodilo, mi znamo da bi u tom trenutku pala vlada, odnosno da bi morali ići na prijevremene, nove. Pa onda je bolje smijeniti Kajkića.
Pa gledajte... Dajte sad to odgovorite. Da, hoću. Sad ću vam nešto reći. Šta su vas? Oni su vas... Ovo je jako bitno. Sad ću vam nešto reći. Nakon bije i ovi ovdje vas... Sad ću nešto reći jer me puno ljudi pitalo. Jedan dio ću reći. Da, naravno, bija je me uhapsila. Dobio sam 2 optužnice u Srbiji za špijunažu. Gledajte, bez sura... Šta kažu, da ste agent SOA-e? Da, da. Ko to tvrdi? Bija. 2 sam optužnice dobio. Ali gledajte, nastradali su tamo, nažalost, ljudi koji su, neki od njih su htjeli pomoć samo da se dođe do istine. Ništa drugo. Srbi govore, špijun oformio mrežu, davao novac, organizirao neviđeni skandal u Srbiji do tad. Jesu i mene u optužnici spomenuli? Ne znam, nisam još vidio. Međutim, s druge strane imate da Andrej Plenković daje izjavu da Nikola Kajkić, suspendirani policajac, nije ništa radio. Međutim, evo, ja moram iskoristiti... A priliku... Pupovac kaže da ste vodili privatnu istragu. Pa da, nisu se koalicijski partneri baš dogovorili. Međutim, gledajte ovako, vi vrlo dobro znate da sam ja za takozvano krivotvorenje bilješke dobio kaznenu prijavu, protiv mene je podignuta optužnica, potvrđena optužnica za krivotvorenje bilješke. Znači, to vam je isto... Bilješka se ne može krivotvoriti jer ona nije dokument, nije isprava. Bilješka je običan papir na kojoj policajac radi evidenciju šta je taj dan uočio, vidio ili zamijetio. Bez veze, evo. Ništa, ne bi... Znači, ispisa se to mora izdvojiti u DORH-u. Ajmo skratiti, formalno su vas se htjeli riješiti. U bit, to je jako bitno. Znači, meni su digli optužnicu, kaznena prijava digla optužnicu, potvrdila optužnicu. Meni će se suditi za službenu zabilješku, oni kažu da je isprava, bilješka isprava. A sad ja vama kažem, ako je bilješka isprava, molim da se ispisa, uzme bilješka Blagomira Planinca, Dragutina Birhofera, Žarka Kojića, Ivice Zabornija, dovoljno. Sa ove 4 bilješke ćete uhititi u Negoslavcima sutra odmah 30 osoba. Sutra ćete uhapsiti... I vi ste spremni sebe žrtvovati da bi oni bili uhićeni? Pa ne, meni su već... Pa ja sam... Gledajte, ako je bilješka isprava, ako je bilješka dokaz, a oni kažu u mom predmetu da je, ja pristajem da me osude na zatvor, nema problema, ali da se koriste bilješke kao u tom slučaju da se koriste i za zločince u Negoslavcima, onda ćete imati uhapšeno, vjerujte mi, puno. Koliko je to? Pa neki 35, ali moram i ovo reći. 30, dajte ponovite. 35 osoba. Ali u tom trenutku, pazite, to nije sve. Onda ćete uhapsiti po izjavi Ivice Zabornija, koji je rekao između ostalog, znači tu po, ja sam jako puno radio i po arhivu državnom u Vukovaru, gdje je arhiv SAO Krajine, onda ćete uhapsiti... Takozvane. Da, takozvane. Onda ćete uhapsiti i izvjesnog Vidaković Vinka. Vidaković Vinka, ovo je na ćirilici iz SAO Krajine. Vidaković Vinku koji je prije 2-3 godine otišao u mirovinu iz hrvatske policije. A koji je činio ratni zločin na Ovčari. Po to svjedoči Ivica Zaborni koji je tio to cijelo vrijeme... Ozbiljne optužbe. Da. Idemo sad vidjeti, jer da nam vrijeme ne pobjegne. Prvo, kako to izgleda, dragi gledatelji, ovo nema na drugim televizijama. Kada mladi velikosrbi napadaju Hrvate, učenike tehničke škole u Borovu naselju, ovo se dogodilo u srijedu 7. listopada, kad sam ja htio imati emisiju, a nisam mogao. Cepaj. Snimaj. Udaraj ga u glavu, moj. Halo. Šta me ljudi? Gazi. Pazite sad ovo, gospodine Kajkiću. Takozvani mainstream mediji u Hrvatskoj ovo prenijeli nisu. I mrtvi hladni srpski takozvani mainstream mediji su za ovo naveli, iako ja imam potvrdu od načelnika policije, policijske postaje Vukovar, razgovarao sam s njim, da je ovo napad 10-15 Srba na 2-3 Hrvata. Srpski mediji tvrde obrnuto. Zamislite lažljivce. Tvrde da je ovo napad na srpsku decu u Vukovaru
iako mi čujemo po naglasku i po svemu cepaj, cepaj i tako dalje, o kakvoj je snimci riječ. Znači, mi to ignoriramo, guramo po tepih i Srbi okreću kao što su lagali za logore u Sisku, dječje i tak dalje i tak dalje. Gledajte, mislim, ja sam svaki dan u Vukovaru i vidljive su te podjele, posebno među djecom. Razred, čak nedavno imate ogromnu nepravdu gdje je SDSS na županijskoj razini izlobirao da ravnatelj ekonomske škole bude iz srpske nacionalnosti, a dugogodišnji ravnatelj iz Vukovara Hrvat je doista radio jako dobar posao, pohvale dobivao za svoj posao, čovjek je plaćući napustio funkciju, jer je politika na nivou županije, jer vi znate da je... Tomo Čuljak, Vinkovački, HDZ i ostali lopovi koji su me skinuli sa srpsko-hrvatske Vinkovačke televizije. Vidite, opće poznato je da je u županiji Vukovarsko-srijemskoj na vlasti HDZ i SDSS. Sam Božo Galić je dobio 71% glasova. To je onaj Galić kojeg treba titlovati kad priča. A gledajte, netko je nedavno dobro rekao da panj stavite ispred HDZ-a za župana ili kokoš da bi ona bila izabrana. To vam je nažalost tako. Ja dolazim iz županije Vukovarsko-srijemske koja propada, znači industrija, proizvodnja, poljoprivreda na dnu dna. Ljudi mladi odseljavaju, iseljavaju. Zemlju kupuju Velikosrbi. O tome vam mogu odmah nešto reći. Recite. Znači, vi znate tko kupuje Srbiju? Recite pred kamerama, vi ste gost. Ne. Zemlju kupuje Petar Matijević. Po kuda? Procjenjuje se da je kupio već negdje znači PZ Jankovci, PZ Negoslavci i sad treba preuzeti PZ Tovarnik. Izbacili Ivicu Todorića pa kupuju, daju velikosrpskim tajkunima. U našoj županiji, u Vukovarsko-srijemskoj, oko 15% površine. A taj je li istina da vam je on nudio novac samo nudio da ne istražujete Ovčaru? Mene ne može podmititi. Ali je li istina da vas je pokušao? Nudio je, ali ne može. Ali gledajte sad, evo, molim vas, dopustite. Ja posjedujem pismo koje mi je dao Srbin koji se zove Milovanović Željko iz Sombora, monastirski ili manastirski put BB. Pogledajte, molim vas. Dobro, možda je zaštićen pravilima osobnih podacima. Dokument je ovjeren, piše Viši sud veća za ratne zločine u Beogradu. Viši sud veća za ratne zločine u Beogradu. Znači, vjerodostojan dokument, evo, vidite ovdje, ovjeren, je li on dao izjavu pred tim vijećem? Rukom je napisao i dao. U ovoj izjavi piše ovako, ako dopustite. Znači, piše gdje on govori da je u čeli s njim bio Boro Latinović ili Krvavi Boro koji je prika sa ovim. Gdje govori da je on čuo da je Matijević u Srbiji podmitio tužitelja i suca da on bude svjedok pokajnik i da u Hrvatskoj je dao velike pare da dobije taj status da Hrvatska ne stvara problem. Idemo sad, dragi gledatelji, na konkretan prilog, zapravo izjavu kolega sa N1 televizije. Oni su to emitirali. Riječ je o izjavi Tome Medveda, čovjeka koji je zadužen za nacionalnu sigurnost unutar hrvatske vlade, zato je i potpredsjednik vlade, zamjenik je predsjednika HDZ-a. Svi znamo, nažalost, šta se danas dogodilo na Trgu Svetog Marka. Da vidimo kako je to jutros komentirao gospodin Medved, a naravno ovo će biti naša tema u srijedu gdje ćemo šire obraditi cijelu situaciju. Nemam informacija, upravo sam došao vidjeti što se događa. Ministre, a šta to govori o sigurnosti? Je li došlo do sigurnosnih propusta? Onda kad ne mogu dogodilo? Vam reći ništa više od onog što je poznato. Utvrdit ćemo sve. Možemo reći građanima da je Hrvatska sigurna zemlja. O detaljima, o ovom činu ne znamo trenutno više detalja. Čim budemo imali više detalja, informirat ćemo građana. Koliko možemo govoriti o sigurnosti ako je upucan policajac na ulazu u Banske? Ne možemo ulaziti u detalje. Imali smo performans gospodina Sinčića, onda se puno pričalo o sigurnosti Markovog trga. Evo, nekoliko tjedana kasnije događa se ovo. Ja vas molim. Tragični događaj, ljudi su ostali bez teksta, međutim, eto, rekli smo, policajac koji je ranjen je vaš član,
dečki tam rade za 4-5 tisuća kuna, izloženi su za nikakav novac. Što vi kažete o tome? Pa gledajte, evo ja se nadam da će se kolega brzo oporaviti i da će biti sve u redu. Iskreno sućut i obitelji djeteta ili dečkića koji je pucao, gledajte, u 21. i 22. godini života, on je svjestan što čini. Ali se mi kao ozbiljno društvo moramo zapitati zbog čega je taj mladi čovjek si uzeo za pravo da uzme tu pušku, da je stavi, ne znam, u torbu ili ispod jakne, da dođe pred vladu, da puca u zgradu vlade i da puca u zgradu sabora. Znači, očito je njemu je bio cilj zgrada vlade i zgrada sabora. On je htio poslati poruku da je nezadovoljan. Dajte da mi otkrijemo u bujici, jer ne znam, nisam pratio druge medije. Ljudi su uzrojani. Čuo sam se ja i sa Damorom Markušom. Riječ je o sinu hrvatskog ratnog vojnog invalida, našeg specijalca. Riječ je o nečaku HOS-ovca koji je poginuo u Vukovaru. I sad idu različite priče. Ja ću samo citirati priče sa društvenih mreža i portala. Neki kažu osobni motivi. Malo tko u to vjeruje. Neki kažu da je prijetila njegove obitelji deložacija. On je sam na Facebooku napisao, citiram, dosta je bilo prijevara i bezobzirnog gaženja ljudskih vrijednosti bez odgovornosti. Nitko, svi osuđujemo nasilje, nitko ne opravdava, ali činjenica je da ga je nešto mučilo. Činjenica da je, kao što smo rekli za sirotog policajca koji je operiran, da ne mogu ti ljudi raditi za 4 ili 5 tisuća kuna, ali taj dečko je isto napisao da mu od plaće ostanu 3 kune nakon što kupi traperice. I sad oni idu kao osobni motivi, jer je najlakše stvar gurnuti pod tepih i ne se suočiti sa problemima koje muče mnoge građane i mlade ljude u Hrvatskoj. Gledajte, ja imam djecu kući tog uzrasta. I razgovaramo svakodnevno i ljudi tog uzrasta su ogorčeni. Nemaju posla. Svakodnevno gledaju nepotizam u društvu, zaposliti se mogu samo oni sa članskom iskaznicom HDZ-a ili ne znam, po babi i striče. Ili SDP-a ili HNS-a ili SDSS-a. SDP-a, nažalost. Evo, svjedoci smo, pričali smo sad o ravnatelju škole. Svakodnevno gledaju da mladi ljudi, njihova generacija odlazi za nečim boljim van Hrvatske. Gube se generacije. Društvo propada. A onda određeni mediji daju naslove da je pucao dijete hrvatskog branitelja. Pa gledajte, danas je svaki treći ili četvrti čovjek branitelj u Hrvatskoj, jel ima status branitelja, pa to može za svak... Zašto se to sad izdvaja isto? To je nepotrebno, znate. Zašto se stigmatizira pripadnost nekom... njegov otac sigurno nije želio da to on napravi, razumijete? Mislim, toga je svjestan sigurno i naš kolega koji je ranjen. To su takve stvari, gledajte, samo daj Bože da on ne uzme maha, da mladi ljudi ne krenu sami na ulicu ili sami rješavati nekakve svoje probleme na ovakav način. To nije dobro i moja točno, poruka... Je li točno, gospodine Kajkiću, da si je život oduzeo u blizini srpske ambasade u Zagrebu, šta god to značilo? Točno je i gledajte, to što je on pucao prvo na zgradu vlade, pa na zgradu sabora, pa otišao se ubiti ili oduzeti sebi život nedaleko od srpske ili ambasade. Imate tu taj podatak? Pa evo, pročito sam ga negdje na Facebooku i tako dalje, to je točan podatak. Na stranicama koje koriste policajci gdje komuniciraju, ja sam to pročitao, ja smatram da je on poslao hrvatskoj vladi, hrvatskom saboru, premijeru, kao mlad čovjek, kao nezreo čovjek, ali očito u svojoj glavi, u svom umu je on složio određenu priču, nezadovoljan je s ovim i on je prije nego što si je oduzeo život, očito odlučio poslati poruku pucajući. To nije dobro, pazite, ja to osuđujem, to nije dobro, to nije način i to nije rješenje, to treba osuditi. Međutim, treba reći drugim mladim ljudima, nemojte to činiti, postoje drugi načini
Demokracija je, parlamentarizam je, postoje drugi način da iskažemo nezadovoljstvo, postoje drugi način da promijenimo vlast ili da promijenimo nešto u društvu. Ovo nije način i ovo ne treba činiti. Gospodine Kajkiću, hvala vam lijepa na gostovanju u Bujici. Imamo još tema, ali nismo sve stigli. O ovom događaju više u srijedu, naravno, to ovisi o tome koliko će sad ljevičari sve ovo interpretirati onako kako njima odgovara, ali u svakom slučaju, evo, možda ste i u emisiji vidjeli neke nemile scene, recimo iz Vukovara, od kojih se treba, naravno, ograditi i što sve nije dobro. Nasilje se uvijek treba osuditi, a ono što mi na kraju ove emisije danas možemo reći, da hrvatskom policajcu koji je ranjen, ni kriv ni dužan, želimo brz i uspješan oporavak, a obitelji mladog dečka koje prouzročio ovaj tragični događaj, iskazujemo iskrenu sućut. Hrvatice i Hrvati, ovo je bilo sve za danas. Vidimo se u srijedu u 20:05. Doviđenja.